Poštovani gledatelji, sretan vam Božić. U današnjoj specijalnoj epizodi naše emisije, a specijalna znači da nije ništa bolja od ostalih, u desetak ćemo minuta progovoriti o današnjoj svetkovini te o važnosti vjere u čovjekovu životu. Božić se još u ranom srednjem vijeku udomaćio u vjerskom i kulturnom kalendaru Zapada i s vremenom je postao jedan od najomiljenijih dana u godini. Bilo je političkih pokušaja u prošlosti da se slavlje Božića ograniči na uski prostor crkve ili privatnost doma vjernika, no svi ti pokušaji su s vremenom propadali. Najsvježiji ideološki napad na Božić dogodio se nedavno i to u dokumentu Europske komisije koji je u međuvremenu povučen, u kojem se preporučuje izbjegavanje riječi Božić, odnosno izbjegavanje kršćanskih imena poput Marije i Ivana. Kao razloge su naveli inkluziju, ravnopravnost, osjećaje drugih i drugčijih itd. Zanimljivo je da se ti drugi i drugčiji rijetko kada sami žale na to, već njihove navodne pritužbe interpretiraju razni takozvani woke aktivisti, koji time reklamiraju vlastitu moralnu superiornost i finu istančanost za patnje ugroženih skupina. Zapravo se radi o običnom animozitetu prema vlastitoj kulturi i društvu, onome što Roger Scruton naziva oikofobija. No dobro, dosta je za uvod. Današnji gost komentator je književnik i profesor u mirovini na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Splitu, Matko Marušić. Dogodila se komunistička revolucija koja je pobijedila, jer je pala i Amerika i Europska unija. Da sad ne idemo u pojedinosti. I sada oni primjenjuju svoje dogme na naše živote. Dakle, oni se više ne boje, ne stide. Oni više ne tražu ni glasovanje da ukinu pojam Božića. Oni su ukinuli pojam i muškarca i žene. O tome možemo do ujutro govoriti. Tako da se događa nešto što znači da se brod morala, znanosti, da ne govorim vjere i u običnog života potapa i nama je vrijeme da se dohvatimo za pojaseve za spasavanje, a ti pojasi zapravo su samo jedan ili dva, to su vjera i obitelj, a i to onda oni zato direktno udaraju. Jel? Pobjedili su tako da može slobodno doći predsjednica Europske komisije, dakle predsjednica vlade Ujedinjenih država Europe, i reći da se makne pojam Božića. To je strašno. I sad oni su tamo malo falili, to njoj napisala neka, uvijek iza toga danas stoje, najčešće stoje feministice, a feministice su previše militantne. Niko nije protiv ženskih prava i pravi konzervativni čovjek, konzervativni što oni preziru, obožava žene i na svaki način, i intelektualno, i ljudski, i kao majku, i kao ljubav. Ali one idu militantno, one idu toliko militantno da onda nema razlike između muškarca i žene, to se zove Istanbulska konvencija. To je tamo pisalo, zato sam se ja i ljutio da sad ne pričam svoj život. Što mi trebamo raditi? Ostaje nam jako malo prostora. I sad dolazimo do Božića i do vašeg interesa, da ja o tome nešto kažem. Ja kad sve skupa zbrojim, a nisam naivan, ja nisam ni neki crkveni čovjek, kao vjernik bi se proglasio razmjerno lošim vjernikom, bi se ocijenio. Inače, ja volim davati dobre ocjene i puno sam ljudi ocijenio i da ocjene da u životu. Ja jedva da bi iščupa tricu. Ajmo reći tako. Međutim, ću onda reći, jer sam i znanstvenik i analitičar i znam rješavati teške puzzle, zagonetke, probleme. I ja tvrdim da je poštenome svijetu, koji je ipak još uvijek u većini na svijetu, budući da ovi drže vlast, oni drže i novčanu vlast, i kulturalnu vlast, i političku, kao što vidimo. Evo ti zeleni ovi. Zeleni su, to je moja rečenica, zeleni su crveni iznutra nego crveni izvana. Pa sad ti reka sve, neću dalje opisivati. Sad došla ova ženska i odmah ona i tako dalje. Ova za ministricu vanjskih poslova Njemačke. Pa kako će ona politiku voditi? Vam to potpuno jasno da će ići na Poljsku i na Mađarsku. Jel? I to zbog tih stvari. I kad sve skupa zbrojim, ja vidim da je nama vjera ostala jedini čamac za spasavanje. I sad će neki reći, ha, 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 vidi ga što on govori. Nije istina, šta on je depresivan. Nije, ja znam posao. Ti se nemaš više za što uhvatiti kad te oni maknu sve. Lako je za mene, ja sam stari čovjek, pa ja sam ne dam. I naučio sam, imam iskustvo, imam tvrdo uvjerenje, ali oni idu na djecu. U crkvi se Božić slavi od 4. stoljeća. Kršćani su ga smjestili u dio kalendarske godine kad su stari Rimljani slavili poganski blagdan rođenja nepobjedivog sunca. Skandinavci su u to vrijeme slavili zimske svečanosti nazvane Julbok u čast bogu Toru, kome su palili drvene badnjake.
U Njemačkoj su tada slavili Mitternacht, to jest noć u sredini zime, i drugi narodi su imali svoje običaje u ovom dijelu godine. No sve ih je potisnuo Božić, prije svega svojom teološkom istinom i značenjem, no i zbog toga što je Europa prihvatila kršćanstvo, pa više nije imalo smisla noćima pijan i gol plesati na mjesečini. Nešto je od drevnih običaja i simbola ostalo do danas. No pridano im je sasvim novo značenje i oni su s vremenom postali nezaobilazan dekor slavlja ove jedinstvene svetkovine. Inače, ako niste znali, a vjerojatno znate, značenje engleske riječi Christmas je Kristova misa. Kaže, upitaše apostoli Krista pojačana vjeru. A Krist njima odgovori. Da vi imate vjere kao što je zrno gorušićino, vi biste ona stoljetna stabla čupali u daljini i pomicali planine koje vidite na obzoru. I sada to ono kao učiš, čuješ, lijepa je prispodoba, lijepa je priča, ali bez veze. Kako ćeš ti sad čupat stoljetna stabla i planine. Međutim, to je zapravo strašno točna istina o vjeri. Kad bi čovjek imao vjeru u Boga potpunu, čistu, veću od zrna gorušićina, onda bi imao strašnu moć, jer je Bog moć i snaga i pomoć. A naša je vjera tanka i slaba i mi smo stalno upitani, pogotovo kad vidiš strahote na svijetu, ima li Boga? Šta to znači? I onda ja pokušavam kao znanstvenik odgovoriti, ljudi vjerujte u Boga čak ako i ne vjerujete. Oprostite mi na takvoj rečenici. Čak ako je vaša vjera slaba. U tom smislu najprije je potrebno tražiti vjeru. Znači, čitajte sve te knjige, ajde počneš sa Biblijom i početi to za vjeronauk. A drugo, idite na misu. Idite na misu kad vam je dosadno, pogotovo djeca. Njima je dosadno na misi. Makar nisu mise tako dosadne kao prije. Sad imaš i ovu glazbu i ono, i svećenici paze i govore razumljivo. Inače, ja sam uvijek to volio. I neće ti odmah biti lijepo. Ja uopće ne govorim sada o spasenju. Ja govorim o opstanku i životu sada. I kažem za Božić, naš ljubljeni Božić, neću sad ovdje pjevati pjesmice, makar znam, mi smo pjevali kad smo bili mali, očajno smo pjevali, ja sam očajno pjevao. Joško je moj brat pjevao dobro. I kad bi kitili bori, mama je pekla fritule, sve to znamo. Ali ja ću reći nešto o blaženstvu, o osjećaju mojemu toga lošega minus tri vjernika za Božić. Dakle, jako je teško to sve vjerojatno malu štalicu, kravicu, i sad ono, ti sad si ti neki profa ili čak ono, kulturan čovjek i sad moraš vjerovati da je ovi dahom su s Krista, oni čuvale te kravice i pa su išli iz Egipta, vamo, tamo. I sad ti misliš, pa je li stvarno ja ovo moram znati i vjerovati u to? Pa nije u tome stvar. Imali raj, jedan put sam se posvađao i to doma smo se posvađali, di je pakao, kaže moja mater, otiće oni, neko će otići u pakao pod zemlju. Onda kaže, šta je, kako gori vatra ispod zemlje. Onda moja žena, naše su žene, kaže, ima mazuta. Jel, sad, jel, dakle, ja ću reći, ne znam ja di su raj i di su pakao, ali znam nešto. Raj nije penthouse na milijuntom katu. Raj je stanje i pakao je stanje. I onda ću sada malo polako završavati. I kad dođe Božić, posebice Božić i Uskrs, ti lijepi blagdani, gdje smo svi sretni, svi zajedno, gdje je to lijepo organizirano, ta utvrdo jaja, sirnica na Uskrs, na Božić pečenjka i tako da sad ne pričam fritule, onda mi je to lijepo i dođem u jedno stanje maloga vjernika, jedno stanje maloga raja. I ja bih to htio i vašim gledateljima poželjeti. Ne tražite velike stvari. Darovi tu nisu bitni. Pa dar možeš još uvijek dobiti, inako imamo previše svega. Pa nije loše imati još, ali nije Božić poanta u daru, nije ni u fritulama. On je u tom osjećaju da tvoj Bog tebe čuva ako ga ima, ali ako ga i nema, on te čuva. On te čuva jer te on voli, a tebe treba čuvati jer si uvijek i uvijek nemoćni dječak koji se boji svijeta i zla kojega može dohvatiti. Pa na tome želim vam sretan Božić i blaženstvo stanja koje se zove raj na zemlji. Božić bi ostao Božić i bez božićnog drca, bez sarme i francuske, bez božićnih pjesama i bez filma Sam u kući. To je zato što je u srcu Božića mali Bog, Isus. Međutim, ako dobro posložimo prioritete i znamo što zapravo slavimo, onda i drca, i pokloni, i lampice, i Božićna otempora dobivaju poseban sjaj. Zato odredimo prioritete,
a uživajmo u svemu ostalom. Sretan vam Božić, dobri ljudi, još jednom, a naročito svim Marijama i Ivanima.